Na pola puta između Zagreba i Rijeke, duboko usred stoljetne Goranske šume, u kojoj se čuje samo snažan huk rijeke Dobre i Mirne, smješteno je Vrbovsko. Osim prirodnim ljepotama, drugo po veličinu naselje u Gorskom Kotaru, diči se i sa svojim vrijednim kulturno-povijesnim spomenicima, a napose onim sakralnim. Do polovice 20. stoljeća Vrbovsko je pripadalo Krbavsko-Modruškoj biskupiji. Župa je osnovana 1790. a današnja župna crkva izgrađena je 1893. godine. Prvi župnik je bio inače Čeh i govorio je češki, budući da je ovdje krajem 18. stoljeća dosta bilo Čeha koji su se naselili prilikom gradnje Karolinske ceste koja prolazi kroz centar mjesta i koji su i donesli sa sobom i svoga štovanje svoga nacionalnog sveca Svetog Ivana Nepomuka, koji je dan danas zaštitnik naše župe. Od župnika Čeha do župnika misionara, jer današnji je župnik župe Svetoga Ivana Nepomuka, otac Ivan Andronić, redovnik, misionar koji je prašume Kameruna i Konga zamijenio pitomom i prelijepom Goranskom šumom. Kako ste doživjeli, dakle, Vrbovsko, Gorski Kotar, Gorane? Prvo kao kaznu, a poslije kao nagradu, jer boljih suradnika nigdje nema, ja mislim, na svijetu, kao što ovdje ima već u Šupljanima. I doista, jako sam zadovoljan. A kako i ne bi kada se u župi toliko toga događa. Iako župa ima 2200 župljena, aktivan je tek manji dio. No oni koji sudjeluju u župnome životu ne štede ni vrijeme ni volju. Pa sudjeluju u redovnim aktivnostima župe, tu je dakle liturgijska slavlja, tu su klanjanja, tu su razne zajednice i tu su druženja, osobito na početku ili na kraju pastoralne godine u prirodi. Gdje je veliko odaziv. Priključuje se dosta ljudi? Priključuje se dosta ljudi. Mi ne pravimo razliku, ovo multinacionalna i multireligijska sredina. Svi su pozvani, svima su vrata otvorena i ljubav nema granica. U župi imamo brojne aktivnosti, pogotovo u zadnjih 2-3 godine, gdje se nastoji uključiti što više vjernika kako bi evo, oni dali svoj doprinos ne samo u vjerskom životu, dakle da živeći svoju vjeru budemo svjetlo u svome mjestu, nego i da se evo, kroz to obogaćuje cjelokupni život u svim segmentima u jednom malom mjestu kao što je Vrbovsko. Najstarije kulturno-umjetničko društvo na području Vrbovskog upravo je župni pjevački zbor. Već 24 godine vodi ga Zlatko Baraba. Nekada je pjevača znalo biti i 50-ak, danas ih je do 30, no svi su, kaže nam, izvanredni. Repertoar pjesama je klasičan što se tiče duhom i skladbi, to su tradicionalne pjesme. Zatim duhovne šansone i ono na što smo mi inače dosta lako ponosni da imamo i svojih autorskih pjesama koje su nastale i koji su napravili pojedini članovi ovog zbora. Prije nek sam došla u Vrbovsko, pjevala sam u Ogulinskom crkvenom zboru od svoje 4. godine. Tako da mi je ovo neki nastavak. A inače, znate kako, posao, familija, onda dođeš lijepo malo tu na pjevanje, tu se okupimo, družimo se. Nije samo da je pjesma u pitanju, nego je to i jedno krasno druženje. Druženje, ali uz duhovnost i širenje Božje ljubavi. U molitvenoj zajednici već 2 godine moli se svakodnevno. Prije smo mi te krunice molili onako kako nismo mi dobro znali. Pater Ivan nas je naučio kako treba moliti krunicu, jer to je bilo moljenje brzinsko. Ništa nismo razumili od te krunice, znate. Niti od molitve, niti od časoslova, ništa. Ali sada se to pomalo moli da ti uđe u srce i u dušu. Jer je to velika ljubav. Krunica je mala, stane ovako u ruku, malo. Ali velika za ljude sve. Jako velika. Ona je naše najveće oružje. U crkvi djeluje i pokornička molitvena zajednica. I oni daju postom, molitvom i prikazivanjem dnevne svete mise, zadovoljštinu, za iskorjenjivanje psovke, osobito bogohulne, pobačaja i ostalih grijeha. Biti liturgijski čitat znači Bogu posuditi svoj glas u navještanju. Mi imamo povremene susrete, osobito pred velike blagdane.
Mi nosimo poruku Kristove ljubavi i sretni smo da naša čitanja mogu utjecati na druge ljude, kao što je Bog preko patera Ivana utjecao na mene što sam ja postala liturgijski čitač. Župnik misionar sa sobom je u Vrbovsko donio misionarsku zajednicu koja u župi okuplja i 12 laika. Glavni temelj pobožnosti misionara Srca Isusova je srce. Srce je ljubav. Samo ljubav Božja može iz probodenog Isusovog srca, razumijete, samo ona može biti glavni lijek za sve probleme i bijedu ovoga svijeta. A mi kao zajednica djelujemo na području i nosimo riječ Božju. Recimo kod najsiromašnijih ili najpotrebnijih. A njih je sve više. Jednom tjedno za sve potrebite kuha se ručak u prostorijama župnog ureda. Pomaže se starima i nemoćnima. U svemu sudjeluju i članovi Caritasa. Evo, stali smo ovdje jer to je Sveti Ante koji je, uzeli smo ga kao zaštitnika svog župnog Caritasa Vrbovsko, naše župe, koji smo počeli smo djelovanje negdje u siječnju 2012. godine. Brojimo 10 članova. Krenuli smo s prikupljanjem namirnica, higijenskih potrepština, za one koji su najugroženiji u našoj župi, koji su usamljeni, koji malo lošije žive i kojima je trebala stvarna pomoć. I bit je samog Caritasa to da on svoju djelatnu ljubav pokaže među ljudima, da počnemo sa konkretnim stvarima. A u crkvu rado vole doći i mladi. Iako ih je u Gorskom kotaru sve manje, posljednjih ih je godina u župi Vrbovsko sve više. Pa ja sam inače glavni ministrant i jako smo puno na misi, redovito dolazimo i sve. Imaš 11 godina i čujem da si ti jedna od najmlađih ministranti. Da, jesam. Kako to? Pa mene je zanimalo ministriranje, sam ja htjela postati časna sestra. Ozbiljno, imaš još tu želju? Da. I što radiš, reci, kao ministrantica? Pa služim Isusu i radim sve poslove i tako. U našoj zajednici puno se organiziraju te radionice između ministranata, čitača i ostale djece iz župe. Tako da to nam je jedna vrsta zabave ovdje. I kroz to tu se zabavljamo i družimo se i tako. I većina ovih ministranata odavde trenira nogomet. Tako da to je kao dvostruko. Znači imamo, poslije nogometa odemo u crkvu i tako. Vrbovsko je sa svojim ponudama dosta ograničeno. Nema ni puno mladih, nema mjesta za neke izlaske, tako da crkva nam je jedna od tih malobrojnih opcija. Većini u planu studij u Zagrebu ili Rijeci. Hoće li se vratiti, ovisit će samo o zaposlenju. Ili će, kao i svi oni prethodni naraštaj, zauvijek napustiti Gorski kotar. Ako uzmete ovo veliko područje od 280 km kvadratnih, onda tu negdje ispada da je 18 stanovnika po kilometru kvadratnom, što je vrlo, vrlo malo, a moram vam reći da bez većeg broja ljudi neće biti niti razvoja. Upravo to je naš motiv, dakle, otvoriti niz projekata od drvne industrije, od poboljšanja rada u šumarstvu, dakle, privatnih šuma, stavljanje u funkcije naših objekata ovdje, turističkih izletišta. Dakle, upravo ta ulaganja će osigurati zaposlenost ljudi i opstanak na ovom području. A Gorski kotar možda siromašan ljudima, no ne i njihovim dobrim djelima. Sve ih je potaknuo, kažu nam, velečasni Ivan. I do ga svi hvale, on će samo skromno reći. Pa na sreću, Božje kraljevstvo ne ovisi o pojedincima, o onima koji ih vode, nego u prvom redu o snazi evanđelja i o sili Duha Svetoga. Tako da je to sve relativno. A nakon mise i svih župničkih obveza ne ostaje mu previše slobodnog vremena, no ono malo najviše, kaže, voli provesti među svojim knjigama duhovnog karaktera. Velika mu želja je izgradnja duhovnog centra, baš ovdje u Vrbovskom, kako bi ova i onako aktivna zajednica još više živjela i širila Božju ljubav. Poštovani gledatelji, na 16. nedjelju kroz godinu pozdravljamo vas iz Vrbovskog, najistočnijeg grada Gorskog kotara.
U župnoj smo crkvi svetoga Ivana Nepomuka, takozvanoj Goranskoj katedrali, iz koje će misno slavlje predvoditi misionar srca Isusova, pater Ivan Androjić, župnik u Vrbovskom. Niz godina misionario je u Kongu, Kamerunu i Slovačkoj. Misionari Presvetog srca Isusova je međunarodna redovnička zajednica Katoličke crkve koja vjeruje da ništa nije važnije od spasenske sile ljubavi Božje. Osnovao ih je francuski svećenik Gilles Chevalier 1854. smatrajući da je samo ljubav Božja objavljena u probodenom srcu Isusovu jedini pravi lijek za svu bijedu ovoga svijeta. Danas oko 2300 članova djeluje u preko 55 zemalja na 6 kontinenata, samostalno ili zajedno sa sestrinskim redovima i laicima, koji svi zajedno tvore više milijunsku međunarodnu obitelj Chevalier. Moto je zajednice: neka je posvuda ljubljeno presveto srce Isusovo. Područja njihova pastornog djelovanja usmjerena su na krajeve gdje žive najsiromašniji u duhovnom i materijalnom smislu, zatim misije i drugo. Njihova je karizma poslanje za sav svijet, oblikovanje života u Kristu koji nam pokazuje koliko nas Bog ljubi, navještati da Bog ima srce za čovjeka, svjedočeći Božju bezuvjetnu, darivajući ljubav. Živjeti jednostavnim stilom života, nadahnutim bogatstvom sile Duha Svetoga. U Hrvatskoj samo su dvojica svećenika, momentalno nekoliko je svećeničkih kandidata koji se pripremaju da budu to. Mješoviti župni zbor predvodi Jorgulje Svira Zlatko Baraba, učitelj glazbene kulture. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca
i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Dragi vjernici, Božja riječ danas govori o tri različita načina prijema Gospodina. Znamo i vjerujemo da je Isus sada i među nama nazočan kao što je bio kod Marte i Marije. On je danas svima nama domaćin na gozbi svoje riječi i svoga svetog kruha i svoga milosrđa. Zamolimo Gospodina da nas svojim duhom prosvjetli i uvede u tajnu svog otkupljenja, svoje osobe i milosrđa. Isus je uvijek Božja riječ koja tješi, hrani, ozdravlja i oprašta. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
molimo se. Molimo te, Gospodine, budi nam milostiv i darešljiv, probudi nam nadu, vjeru i ljubav, da ustrajemo u budnosti i vršenju Tvoga zakona. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Postanka. U one dane Gospodin se ukaza Abrahamu kod hrasta u Mamri, dok je on sjedio na ulazu u šator za dnevne žege. Podiže oči kad gle, tri čovjeka stoje pred njim. Čim ih spazi, potrče im s ulaza šatora ususret. Pade ničice na zemlju, pa reče: Gospodine moj, ako sam stekao milost u tvojim očima, nemoj mi mojići svoga sluke. Nek se donese malo vode, operite noge i pod stablom odpočinite. Donijet ću krišku kruha da se okrijepite prije nego pođete dalje. Tak svome ste sluzi navratili. Oni odgovore: Dobro, učini kako si rekao. Abraham se pošuri u šator k Sari, pa joj reče: Brzo, tri mjerice najboljeg brašna, zamijesi i prevrtuj speci. Zatim Abraham otrča govedima, uhvati junca, mlada i ugojena, i dade ga momku da brže zgotovi. Poslije uze masla, mlijeka, izgotovljenog junca, pa stavi pred njih, a sam stajaše pred njima pod stablom dok su blagovali. Zapitaju ga: Gdje ti je žena Sara? On odgovori: Eno je pod šatorom. Natoče mu: Dogodine, u ovo doba, vratit ću se k tebi i tvoja će žena Sara imati sina. Riječ Gospodnja. Gospodin je pastir moj,
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, radujem se sada dok trpim za vas i u svom tijelu dopunjam što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo, za crkvu. Njoj apostadok poslužiteljem po rasporedbi Božjoj koja mi je dana za vas da potpuno pronesem riječ Božju. O tajstvo pred vjekovima i pred naraštajima skriveno, a sada očitovano svetima njegovim. Njima Bog htjede obznaniti kako li je slavom bogato to tajstvo među poganima, to jest Krist u vama nada slave. Njega mi navješćujemo, opominjući svakoga čovjeka, poučavajući svakoga čovjeka u svoj mudrosti, da bismo svakoga čovjeka doveli do savršenstva u Kristu. Riječ Gospodnja. Blago onima koji riječ Božju zadrže u dobru i plemenitu srcu i donose rod u ustrajnosti. Ale, Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus uđe u jedno selo. Žena neka imeno Marta primi ga u kuću. Imala je sestru koja se zvala Marija. Ona sjede do nogu Gospodinovih i slušaše riječ njegovu. A Marta bijaše sva zauzeta posluživanjem, pa pristupi i reče: Gospodine, zar ne mariš što me sestra samu ostavila posluživati? Reci joj dakle da mi pomogne. Odgovori joj Gospodin: Marta, Marta, brine se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je uistinu izabrala bolji dio koji joj se neće oduzeti. Riječ Gospodnja. Slava, slava tebi, Kriste. Slava, slava, slava tebi, Kriste. Evanđelskom riječu izbrisali se naši grijesi. Sestre i braćo, u drugom čitanju sveti Pavao navodi: u svom tijelu dopunjam što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo, za crkvu. Dopunjam, nedostaje,
da kako. Ne u smislu da Kristova žrtva ne bi bila savršena, dostatna, nego u smislu aplikacije, primjene u mom životu. Pa evo, dragi bolesnici, pred TV ekranima, prvo se danas vama obraćam. Pretpostavljam da ste vi ovdje svi zdravi. Svoja ste dugovanja izmirili. Sada mnogi želite samo legnuti i zaspati, da se više ne probudite. Vi tražite samo lijepu riječ, kao prosjak. Ljudi iz vaše okoline vjerojatno vas više i ne trebaju, možda ste im postali i teret. Vaše srce samo kap u oceanu, ali opet tako veliko da ga ni najveći ocean ne može ispuniti. Može ga ispuniti samo Bog. I taj vas Bog treba. Treba vas za ispunjenje svojih planova. Nema li on sa vama ipak još neki plan? Treba vas. Treba vas za ljudske duše u svijetu. Morate pomoći da se spase svojim trpljenjem i molitvom. To je vaša žrtva. Treba vas i radi vas samih, kako bi postali zreli, da kao sočni plod padnete u krilo nebeskog Oca. U trenutku kada vas dobri Bog više neće trebati, umrijet ćete. Rečeno je, nema ljepše smrti od grane koja se raspukne pod vlastitim teretom zrelih plodova. Vaš krevet je grana na kojoj zriju ti zreli plodovi. Prinesite svoj bol na Isusov križ. Sjedinite se s Kristom patnikom. Sudjelujte u Isusovim mukama. To je vrhunac mistike. Budite zaljubljeni u Krista i u svom tijelu dopunjujte što nedostaje mukama Kristovim. Nemoguće je piti krv Kristovu u kraljevstvu nebeskom ako ju ne pijemo u svakodnevici svoga života. Brate, sestro, kršćanin nije za male kreposti i pobožnosti. Božja riječ nije zašećerena vodica ili kolonjska voda. Gospodin veli, tako je netko rekao, da je vječnost toliko vrijedna da nisi izgubio ako izgubiš sve na svijetu, a nisi ništa dobio ako dobiješ cijeli svijet. Što ćeš ti danas dati Isusu, dragi bolesniče? Samo nešto, neke mrvice? Ne. Isusu se daje ono najbolje. Najbolje od najboljega što imaš. A to je tvoja bol. To mu podaj. To on želi. Brate, sestro, vi predstavljate za nas Krista raspetoga, sliku besmrtnog gospodina. Svi vi nosite Isusov križ, bijedu ovoga svijeta. Pozovite svećenika u svoj dom, kao Marta Isusa, i primite ga kao Marija. Ako ste izabrali živjeti s Kristom kroz cijelu vječnost, zašto ga ne bi izabrali već sada kao svog najdražeg i najpouzdanijeg prijatelja, svoga najboljeg gosta? Evo u Evanđelju pak, Marta je kao onaj svećenik koji je sve pripravio za tijelovsku procesiju, sve je super štimalo, kadionica je tu, baldahin je tu, svijeće, ljudi, a u pokaznicu zaboravio staviti hostiju. Zaboravio najbitnije. Marta, Marta, u brizi za gostom zanemarila gosta. Možda i ti kažeš,
Kakva molitva? Treba raditi. Kako vidiš, Isus misli drukčije. Stvari ovoga svijeta od manje su važnosti od stvari kraljevstva Božjega. Možda si ti žališ kao Marta. Nemaš vremena za Isusa. Molitvu, misu, za Karitas, za Sveto pismo. Stvarno, nemaš vremena. A vidi, jedan dan ima 24 sata. Jedan tjedan, 24 puta 7, 7 puta 4, 28, 2 dalje, 7 puta 2, 14, 16. 168. 168 naprama 1. Jedan sat za nedjelju misu. Je li to previše? Evo, Isus je činio znakove i čudesa. Liječio bolesne i slabe. Davao im gutlje počinka i mira, ali znao koji je njegov prioritet. Prvo otac, onda akcija. Mogao je on svima pojedinačno podijeliti autograme, provoditi sate i sate s njima u kafiću, hodati okolo u kravati i odijelu, ili u kolaru, ili u apartmanu na 4 kotača i govoriti kako je on veliki Bog. Mogao imati župni ured u mobitelu i biti u tjednu nevidljiv, u nedjelju nerazumljiv, ali ne. On se povlačio na noćno bdijenje, baš kao vi noćas. Eto, baš tu u odnosu s ocem leži rješenje mnogih problema. I sada kaže, što je važnije? Rastrčavanje oko svjetovnih kulinarsko-slastičarskih betanijskih usluga ili ja, moja osoba, kraljevstvo Božje u meni. Što je važnije? Tražite najprije kraljevstvo Božje, a sve ostalo će vam se dodati. To jedno potrebno čovjeku jest Bog. Inače ćeš doći u crkvu kao svaki normalni katolik. Samo 5 puta u životu. Prvi puta nose ga roditelj. To je krštenje. Drugi put ide sam, prva pričest. Treći put gura ga kum, krizma. Četvrti put vuče ga žena, vjenčanje. Danas više ni to. Peti puta nose ga drugi, sprovod. Kažem, nije to loše, ali nije to sve što možemo primiti od Isusa. Inače ćeš dolaziti u crkvu kao u market. Samo kad ti nešto treba, 2 deci krštenja, litru krizme, pol kile vjenčanja, 1,2 metra sprovoda, bez kostiju molim. Marija je izabrala, Marta nije. Vratimo se svojoj prvoj ljubavi, dragi vjernici, i znaćemo izabrati najbolji dio koji nam se neće oduzeti, kaže Isus. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista. Prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice, i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i usašao na nebo, sjedi s desne Ocu,
i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. I njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedan jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amin. Obratimo se molitvom Gospodinu Bogu, koji nas okuplja na gozbu ljubavi svoga Sina, iskazujući nam svoje gostoprimstvo, i zamolimo ga da se po Duhu Svetome kao gost nastani u našim srcima. Molimo zajedno govoreći: Gospodine, usliši nas. Za sve koji su prihvatili tvoj poziv služeći u crkvi, da svoju plaću i svoj spas nalaze samo u tebi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve ljude svijeta, da svojim svetim duhom obnavljaš lice zemlje, otvarajući moći i srce za ono što je jedino potrebno, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve kojima se navješćuje tvoja riječ, da ju spremno prihvaćaju usklađujući s njom svoje misli, riječi i djela, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za bračne drugove kojima si povjerio suradništvo u svome stvoriteljskom dijelu, da ih hrabriš u svim teškoćama na koje nailaze u životu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas ovdje okupljene, da te prepoznajemo u ljudima s kojima živimo i koje susrećemo, te ti u njima služimo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za umiruće i pokojne, da u tebi nađu pravu radost i obećani mir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Gospodine, ti si na zemlju poslao svoga Sina, da se nastani među nama i objavi nam pravu istinu. U njemu nas pozivaš da otvorimo svoja srca tebi, božanskome gostu. Učini nas pozornima poput Marije i uslušnima poput Marte, kako bi se mnogi oko nas obradovali s tvojega posjeta. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.
Molite, braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Bože, ti si u jedinoj žrtvi svoga sina ispunio razne žrtve starog savesa. Primi ovaj naš dar, blagoslovi ga kao i prinos Abelov, što svaki od nas prikazuje tebi na čast, nek bude na spasenje svima. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I z duchem Twoim, gore srca, i na Boga blagoslovi nas. Hvalu Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu, i samilosti prema ljudskoj bjedi, on se rodi i od djevice. Trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali
i dade učenicima svojim, govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje srce stoji na vještamo, tvoje uskrsnu čestavimo, tvoj slavi dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Ivanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji ustuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim apostolima, sa svetim Ivanom Nepomukom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja. Stoga svi možemo govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Znak Kristova mira pružimo jedni drugima. Thank you.
jaganjca Božjeg. Evo onoga koji odusima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčenu. Gospodine, evo na vratima stojim i kucam, posluša li tko glas moj i otvori mi vrata, unići ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Dragi gledatelji, u Vrbovskom smo, u župnoj crkvi svetog Ivana Nepomuka, češkog mučenika ispovjedne tajne iz 14. stoljeća. Ovdje u crkvi nalazi se rijetko viđena slika u našim, inače sakralnim prostorima, svete Ivanke, talijanski Gianne Berete Mole. Prva je majka, liječnica, upravo je vidimo, koja je proglašena svetom, zaštitnica je trudnica, djece i promicatelja kulture života. Kad je u 39. godini bila trudna s četvrtim djetetom, liječnici su joj dijagnosticirali cistu na jajniku, predlagali da pobaci kako bi je mogli operirati. Izjavila je, ako morate birati između moga i djetetova života, ne oklijevajte, izaberite dijete, inzistiram, spasite ga. Suprug Pietro cijelo ju je vrijeme podržavao u odluci. Ujutro 21. travnja 1962. rodila je zdravu djevojčicu Gianu Emanuelu. Liječnici su se tjedan dana borili za Ivankin život, no bezuspješno. U neizrecivoj boli i nakon ponovljenih usklika Isuse ljubim te, preminula je u bolnici u Monci. U nedjeljnom Angelusu od 23. rujna 1973. opisao je Papa Pavao VI njezin čin kao svjesno posvemašnje predanje. Brzo se proširio glas o njezinoj žrtvi iz ljubavi prema nerođenom djetetu i njezinoj svetosti. Mnogi su hodočastili na njezin grob, a brojna su svjedočanstva drugih žena koje su u teškim trenucima poroda ili trudnoće zazivale Ivanku da ih zagovara, teškoće su čudesno prošle. Ivana Bereta Mola proglašena je blaženom 94.
tijekom Međunarodne godine obitelji, Papa Ivan Pavao II. 16. svibnja 2004. proglašava je svetom uz prisustvo njezinog tada 92-godišnjeg supruga i djece. Dakle, ova izuzetna žena, opisana je kao svetica naše svakodnevice, njezina pouka ima temeljno životno značenje za obitelj kao prvu zajednicu gdje se upija ljubav, vjera, čudoredne vrijednosti. Slika svete Ivanke Berete Mola postavljena je posvećena u ovoj crkvi 2005. a na kraju svećane mise otkrila ju je kćerka pokojne svetice Laura Mola. Pomolimo se. Budi, Gospodine, uza svoj narod, nahranio si nas nebeskim otajstvima, daj da iz stare griješnosti prijeđemo u novi život. Po Kristu, Gospodinu našem. Marija izabrala, Marta nije. Jesmo li izabrali Marta i Marija, ili Marta ili Marija? Dobro jesti ili slušati? Gladne oči ili žedno uho? Uzmite sav svijet, dajte mi Krista, ili dajte mi sav svijet, uzmite Krista. Ljubiti je izbor. Za mene je Isus najbolji izbor. Zamolimo Boži blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite radosno u miru. Bogu hvala.
Dragi gledatelji, ovu je župu 1925. posjetio blaženi Ivan Merz. Danas ste u duhu vi bili njezini posjetitelji. Hvala vam što ste poput Marije izabrali najbolji dio koji vam se neće oduzeti, posvetivši ovo vrijeme Gospodinu, Bogu svome. Uz pjesmu Knebu leti opraštamo se od vas do sljedećeg TV prinosa mise iz Gornjeg Miklouša u nedjelju na drugom u 11 sati. Želimo vam mirno i ugodno poslijepodne. Srećan pozdrav iz Vrbovskog.